U crkvi Svetog Petra i Pavla u Topolju održana je 11. po redu baranjska smotra crkvenog pučkog pjevanja pod nazivom Marijo Svibnja Kraljice. Prekrasna je stara barokna dama podignuta još davne 1772. godine ugostila zbor i orkestar iz Beča, a dok su oni muzicirali u jedinstvenome ambijentu, ostali su se vani pripremali za svoj nastup. Spomenik kulture prve kategorije ugostio je pučke pjevačke skupine iz Baranjskog Petrovog sela Batine, Draža, Gajića, Topolja, Aljmaša i Davora. I dok su posjetitelji uživali u zvucima glazbe, ostali su odlučili se za posjet Šokačkoj kući.